Hvala predsjedniče. Poštovani ministre, mene veseli od kad ste vi ministar vidjeti da se proračun za poljoprivredu i rebalans svaki put povećavaju, pa tako i ovim rebalansom bilježimo 134 milijuna eura više za poljoprivredu. To pokazuje razumijevanje da je poljoprivreda jedna od najvažnijih naših strateških gospodarskih grana i da ju trebamo podržati. Nažalost, hrvatska poljoprivreda je pred mnogobrojnim izazovima na koje nemamo utjecaj. To su elementarne nepogode koje su pogodile središnju Hrvatsku i Slavoniju i potom afrička svinjska kuga koja je posebno pogodila naše proizvođače svinjogojce u Slavoniji. Vidim da je ovdje predviđeno povećanje u rebalansu iznosu od 37,9 milijuna eura za ublažavanje elementarnih nepogoda i afričke svinjske kuge, a ako pogledamo stavku za afričku svinjsku kugu u ovoj godini trebalo bi biti isplaćeno 43,4 milijuna eura kako bi se pomoglo svinjogojcima i kako bi se došlo do nužno potrebne revitalizacije. Vi ste rekli da je isplaćeno do sad 3 milijuna eura. Kad možemo očekivati isplatu ostatka? Izvolite odgovor. Hvala lijepo poštovana zastupnice. Što se tiče plana u rebalansu, dakle 2023. godina, za afričku svinjsku kugu je namijenjeno 20,2 milijuna eura. Od toga je 3,4 milijuna eura isplaćeno do sada, a ostatak od nešto manje od 17 milijuna eura će biti isplaćeno do kraja godine. Dakle, vodimo o tome računa. Nažalost, način na koji se moramo nositi sa posljedicama širenja afričke svinjske kuge je vrlo težak i bolan, posebno za one koji imaju životinje koje je potrebno eutanazirati, naravno, i znamo da je kompenzacija koju vlada može osigurati u smislu financijske kompenzacije samo jedan dio onoga što trpe svi oni koji se bave ovom djelatnošću, ali budite sigurni da ćemo osigurati dovoljna sredstva da se kompenziraju svi oni koji su pretrpjeli bilo kakvu financijsku štetu.